Rumunjska Dača nedavno je predstavila nove izvedbe svojih modela Sandero i Sandero Stepway. Riječ je o trećoj generaciji koja donosi osvježen dizajn i novu modularnu platformu. Izgled novog Sandera karakteriziraju suzdržane vanjske dimenzije uz još više prostora za još veću prilagodljivost. Snažnim ramenima i izbočenim blatobranima ističe se snažan karakter i robusnost. Razmak od tla je nepromijenjen, ali širi trak kotača i kotači postavljeni u ravnini s blatobranima ostavljaju dojam nižeg i stabilnijeg automobila. Sandero Stepway već se na prvi pogled razlikuje svojim poklopcem motora snažnije profiliranih linija. Dizajniran je u skladu s konvencijama crossovera. To znači povišen razmak od tla, uzdužni krovni nosač, prošireni blatobrani i ojačani donji dijelovi vrata specifične teksture. U prednjim i stražnjim odbojnicima smještena je zaštita podvozja u boji koja štiti boju od ogrebotina koje mogu nastati u svakodnevnoj vožnji. Tu su također i uzdužni krovni nosači koji se mogu pretvoriti u poprečne, a dostupni su u serijskoj opremi. Prednja i stražnja svjetla nose dači novi LED svjetlosni potpis u obliku slova Y, te su također serijski dostupna u svim razinama opreme. U unutrašnjosti potpuno nova armaturna ploča je ergonomičnija i izgrađena od novih materijala. Novi materijali našli su se još i na vratima te preslakama. Tu je i novi dizajn sjedala s brojnim kombinacijama podešavanja. Dača nudi sustav Media Control koji omogućuje upravljanje radio uređajem, telefonom i navigacijskim sustavom izravno s pametnog telefona smještenog na posebnom nosaču na vrhu armaturne ploče. Novi Sandero i Sandero Stepway konstruirani su na modernoj platformi CMF, čija ojačana struktura u kombinaciji sa 6 zračnih jastuka pruža veću sigurnost. Nova elektronička arhitektura omogućuje ugradnju novih sustava za pomoć u vožnji, među kojima i napredni sustav aktivnog kočenja u nuždi i sustav automatskog poziva u nuždi e-call. Zahvaljujući novoj modularnoj platformi, Sandero i Sandero Stepway pokreću štedljiviji motori, imaju učinkovitiju aerodinamiku sa aerodinamičnijom podnicom i manju masu. Paleta isključivo benzinskih motora dostupna je i u kombinaciji s bestupanjskim automatskim mjenjačem ili u dvogorivnoj inačici koja spaja benzinski motor s pogonom na plin.